nisko nam se bude spala, ak se mrzimo, ak je dugo tvrdo spala, hrabra hoće bit, ak je sada usnu mala će se ponosit. Ura, nek se ori i s ljubavlju govori, ura, nek se ori i bez straha govori. Još Hrvatska ni propala dok mi biramo, bez zabrana, straha, srama, zato se borimo. Još su naša tijela naša, mi ih branimo, po vicima sa oltara odjeb šaljemo. Ura, nek se ori, licemjeri najgori, ura, nek se ori, to vam Štraca govori. Još Hrvatska ni propala dok mi štrajkamo, potplaćene plaće tražimo, nismo roblje kapitala, rad mi cijenimo, rasprodaja proći neće, tvornice ne damo. Ura, nek se ori, radnica vam govori, ura, nek se ori, solidarno govori. Još Hrvatska nas ne voli, sve to vidimo, dok u nama ima daha mi govorimo. Još se šutnja zlatom plaća dok mi trpimo, još i ljudi nisu braća dok prava nemamo. Ura, nek se ori, bez cenzure govori, ura, nek se čuje, Hrvatskom odjekuje. Ura, nek se ori, solidarno govori, ura, nek se čuje, Hrvatskom odjekuje. Ove godine okupili smo se upravo na ovome trgu gdje se nalazi zgrada središnje vlasti u Hrvatskoj. Naravno, mislim na ovu prekrasnu zgradu iza sebe. Zapravo okupljamo se mi svake godine, ali medijima to nekako, čini se, nije baš niti zanimljivo, isto kao niti naše vlasti. Ove godine očekujemo od premijera bilo kakvu reakciju, pa makar i anemičnu. U svakom slučaju, nadam se da vam je jučerašnji petak 13. prisjeo i da bi nekako mogao biti jedna vrst energetske prekretnice u ovom našem učmalom društvu. To je, da vas podsjetim, dan u kojem se pokazalo da je lijepa naša sve manje lijepa, a čini mi se i sve manje naša. To je dan u kojem smo po tko zna koji put dosegnuli dno. Dan u kojem je jedan drski i bahati ubojica oslobođen. Dan u kojem su roditelji umrlog djeteta prisiljeni plaćati kazne. Dan u kojem jedan nitkov govori kako i silovane žene trebaju rađati. Mi smo se ovdje okupili da kažemo neće proći. Isuse, što ste zahtjevna publika, pa to je nevjerojatno. Da vas podsjetim, neki dan je jedan svećenik dobio 6 mjeseci, čini mi se, uvjetnoga rada, dobrotvornoga, za seksualni odnos s dječakom. Zato smo se i okupili da pružimo otpor podiljelom klerikalizmu, a upravo Vatikanski ugovori služe kao pravni temelj klerikalnom posezanju za svim sferama javnog života u našoj zemlji. Nama koji se protivimo nametanju religijske ideologije i kontrole, oni predstavljaju najveću pravnu prepreku. Više o tome govorit će vam moje kolegice i kolege, a ja ću vam samo za kraj pročitati, kad već spominjem taj klerikalizam, kako ga je opisao jedan naš velikan. Pa kaže: klerikalizam znači zloupotrebu najsvetijih osjećaja religije, da se razruši porodica, da se razruši narod radi političke vlasti. Nije moj citat, nego je od Stjepana Radića, uz malu napomenu za domoljube, to je onaj čiko sa 200 kuna. Zvali smo neke pozive poznatim Hrvatima i nepoznatima isto da nam se pridruže, pa sam dobio neke zanimljive odgovore. Hoćete da čujete neke, recimo?
Ajde, evo recimo ovako, pitali smo ih hoćete doći kod nas na skup, a sad kaže odgovara Željka M, nemam pojma ko je to. Kaže, ma kakvi, prije bih sama odjednom progutala sve i jednu kontracepcijsku pilulu koju sam prodala nego da ikad imam ikakve veze s vama. Josip B, a ne znam je li to nešto ga je spominjao Željko, kaže, došao bih ja, ali glupo mi je, svi ste punoljetni. Onda, veli, kaže Kolinda GK, stvarno nemam pojma ko je to, kaže, držim da su najveći doprinos u očuvanju hrvatske sekularnosti dali katolički biskupi. Mi moramo sačuvati zajedništvo. Dobro, nisam dalje htio čitati. Veli, Zlatko H, ne znam ko je, kaže, nema šanse da vam se pridružim, ali podržavam vaše pravo na prosvjed. Odgovorih mašala. Onda nekakav Don Damir S kaže, vi ste jugokomunističko, srbočetničko, židovsko, masonsko, liberalno, heretično, sotonističko, ateističko, odnarođena klika. Ali Isus vas voli. Ja sam odgovorio, stari, molim te daj mi broj svog dilera. A kad smo već kod toga, Velimir B kaže, kratko pitanje. Jesu kurve plaćene? Nisu stvari. Mi ne podržavamo eksploataciju ženskog ani muškog tijela za takve stvari. I za kraj, evo jedan jako krasan Ladislav I. Kaže, prije bih da mi se obje ruke presuše nego da imam ikakve veze s vama. Samo bih htjela iskomentirati par, prije nego krenem vam pričati šta sam skupila u zadnjih mjesec dana od materijala. Samo komentirati dva članka od jučer. Prvi članak je gdje gospodin, pazi mene idiota, znači gdje Patarello izjavljuje da i silovane žene moraju roditi, što očigledno on drugačije ne može imati. U, a mi ne odgovara trenutno, ne čuju. Da, pa mislim. Što očigledno njemu tako je jedini način da se razmnožava, da silovane žene mogu roditi, pa to njemu vjerojatno odgovara. Isto tako pišu biskupi da nisu zadovoljni vjerskim odgojem u javnim vrtićima. Normalno, valjda im je seksualni život malo pao, pa treba educirati mlade dečkiće u vrtićima kako se ponašati sa svećenicima. Ono što vam ja imam za reći, neću puno pričati, neću puno pjevati, kao to je bilo sve na zadnjem prosvjedu. Ono što ja osobno samo smatram je, može raditi ko god hoće, šta god hoće. Molite se Bogu, molite se kome god hoćete, u crkvi. Samo neka sve to ostane u crkvi, u vašim domovima i tako to. Nemojte nam ulaziti u naše domove, nemojte nam ulaziti u škole, nemojte mojim nečakinjama govoriti da sam ja bolesna, nemojte govoriti da je Harry Potter zlo, nemojte nam krasti konstantno pare, nemojte nam raditi sranja i onak, jer fakat moramo imati državu u kojoj sada trenutno postoje dvije stvari. Postoji plišana fucking djevica Marija i postoji društvena igra za obitelj, djecu i odrasle koja se zove Na putu s Marijom, majkom Isusovom. Ono što mene zanima u toj društvenoj igri, s obzirom da svi igrate Monopoly i tako to, mene osobno zanima par stvari. Da li ima polje na koje staneš koje se zove crkva gdje moraš dati sve pare koje imaš? Da li postoji polje gdje staneš, izvučeš karticu i kao, opa, kao razapali su vas na križ, propuštate 3 bacanja. Da li ima kartica na kojoj staneš, opa, oplođeni ste Duhom Svetim, idite ravno do Betlehema. Znaš, i da li je zadnja stanica jebeno Međugorje, znaš kao, i to sve gdje te čeka vidjelica Vicka na kraju i tako to. I za kraj ću vam još samo otpjevati, to je jednu meni dragu pjesmu, a to je, čisto zbog ovog prosvjeda, jučer sam nešto smišljala i to sve napravila sam obradu, odradit ću 2-3 stiha, ostalo možete čuti kasnije negdje na YouTube-u, jer vidim da niko ne izlazi, pa onda ću samo evo jednom ovo odraditi, a to je: prijatelji stari, gdje ste? Da li ćemo mi izaći? Kažete mi što to znači kad na fejsu vi atendate? Prijatelji stari, gdje ste? Čujete li Thompson zvuke? Sad nas muče nove muke dok se šire krila ustaša. Prijatelji stari, gdje ste? Gdje li nas to vlada nosi? Narod nam na cesti prosi dok se
iz naših domova. Mi možemo moliti gdje god, moji roditelji mole, moja nećakinja moli, niko im to ne brani, ali nemojte vi nama braniti da živimo normalni život i da novci idu tamo gdje trebaju, a to je za djecu, za bolji život svih nas, a ne u vaše aute, u vaše crkve, u vaše domove, u vaše viđilare, udruge i nekakve takve debilane, jer mislim da je nama svima toga više nego dosta. Hvala vam puno ljudi i vraćamo se programu. Ja sam ovdje jer ne mogu biti nigdje drugdje, iako se ne osjećam najbolje, ne vidim alternativu nego da se nastojimo boriti. Kroz povijest je bilo i gorih vremena, ova nisu sjajna, ali crkva je imala u rukama društvo pod još čvršćom stegom, pod još gorim uvjetima, pa smo se izborili za nekakav napredak i opet ćemo. Ja vjerujem u napredak, premda on ne ide uvijek pravocrtno, premda nekad postoje ti bolni koraci unazad, treba preživjeti i njih, a vi ste tu da zajedno preživimo dok ljudi ne postanu hrabriji i odlučniji, dok nas ne bude više ili naprosto dok svi ne isele iz ove države. Ne znam koju drugu alternativu imamo. Dakle, ja stvarno podržavam slobodu vjerovanja i nevjerovanja svih ljudi, jer mislim da je to jedna od osnovnih ljudskih sloboda koja nam je potrebna da bismo funkcionirali kao ljudska bića, da bismo mogli živjeti normalno sami sa sobom kao etička bića i sa drugim ljudima. Međutim, izrazito se protivim zlorabljenju vjere, a to je ono što imamo na snazi u Hrvatskoj i čemu veliki temelj daju Vatikanski ugovori. Ako nismo svi jednaki pred zakonom, pozivanjem na nekakvu vjeru, to je zlorabljenje vjere. Ne može se u ime prava na vjerovanje relativizirati, gaziti sva ostala ljudska prava. Ako se u ime neke vjere žene proglašavaju štracama i drugotnima, to je zlorabljene vjere, pogotovo ako je riječ o vjeri u čijoj službenoj verziji žene nemaju pravo glasa. Tako je! Očekujem od ove države, ako želi opravdati svoje postojanje, da zaštiti prava svih, pa i svih njezinih građanki, koje trebaju biti jednake, u jednakom položaju sa onima koji im govore da bi trebale biti drugotne ili podređene. U vezi time treba spomenuti i Obiteljski zakon. On je sada odbijen zato što su ljudi zgroženi samim predlogom. Cilj tog predloga je da se izoliraju, šikaniraju i negiraju svi oni koji žive na malo drugačiji način od onoga što su crkveni velikodostojnici, tako da kažem, zamislili. Ja mislim da su sve obitelji vrijedne ako u njima postoji ljubav, poštovanje i ako u njima nema nasilja. Ako je to tata koji tuče mamu i djeca koja to gledaju, onda to nije obitelj ona koja bi trebala biti, onda bi država trebala biti protiv takve obitelji i pomoći joj da se raskine, a ne je prisilno održavati kao što je bilo predloženo u ovom Obiteljskom zakonu. To što je Obiteljski zakon sada odbijen ne znači da oni neće pokušati opet. Oni će pokušavati na malo perfidnije načine, ako ih poznate, dok ih mi ne zaustavimo. Što se novaca tiče, mislim da je nemoralno zlorabljenje vjere radi bogaćenja i uživanja u luksusu manjine, a još gore je što se ti novci koriste opet radi nametanja jedne zločinačke ideologije, radi podređivanja većine. Vice Batterello izjavio, svjestan da većina građana ne podržava rigidne stavove koje gura crkvena hijerarhija, jer to sva istraživanja pokazuju, rekao je prvo ćemo mijenjati stavove pa ćemo mijenjati zakone. Dakle, sad su pokušali mijenjati zakon, nije im prošlo, sad je na red mijenjanje stavova. Novac koji dobivaju im u tome svesrdno pomaže. Činjenica da se država povlači iz socijalnih institucija, da u njih ulazi crkva i onda može uvjetovati svoje zaposlenike i najranjivije ljude, jer su zahvaljujući Vatikanskim ugovorima izvan zakona i ne moraju poštivati zakon o suzbijanju diskriminacije i druge zakone. Dakle, najnemoćniji ljudi, ako ovise o crkvi, mislite da oni mogu odbiti potpisati inicijativu za zabranu abortusa ili za nekakav obiteljski zakon ili za rušenje prava neheteroseksualnih ljudi. Čisto sumnjam. Dakle, religija koja se koristi za koncentraciju moći u rukama korumpirane manjine je nešto što trebamo osuditi i ako poštujemo apsolutno prava vjerovanja. Dakle, i politika, i novac, i kršenje ljudskih prava nisu stvari koje
su odvojene. Sve to zajedno funkcionira. Činjenica da Katolička crkva dobiva ogromne novce i da joj nema kraja što nam može isfinancirati ako želi, a želi neke jako loše stvari. Želi prvo da nismo svi jednaki, da se žene vrate u kuhinje, da budu reproduktivno roblje, da se... Tako je. Da se svi koji nisu tradicionalnim brakovima, a takvih je sve više, i to na sreću, jer ljudi se nalaze optimalne moduse života kada imaju slobodu. Dakle, žele da se svi koji nismo kao oni, da se osjećamo drugotnima, trećetnima i manje vrijednima. Ja mislim, nema druge, ili ćete pristati na to, ili ćete im reći dosta, ili ćete pobjeći iz Hrvatske. Moje rješenje je da ostanem u Hrvatskoj i da govorim ove stvari dok god mogu. Sljedeće godine. Hvala. Ja ovaj govor upućujem svojim katoličkim prijateljima. Znate, imam razne prijatelje i jedan veliki dio mojih prijatelja su katolici. I prvo što bih pitao vas, katolički prijatelji, znam da možda ne slušate sada, da nema vas ovdje, ali čitali ste moj status na Fejsu. Prvo pitanje jeste, jesam li ikada ikoga od vas stavio na niže mjesto od nekog mog prijatelja s kojim dijelim ateistički svjetonazor? Kod mene možete biti najveći katolik i biti moj dobar prijatelj. Možete biti ateist, ali ste obično šupčine i nismo frendovi. Završena stvar. Drugu stvar koju bih vas pitao, to je jesam li ja kada vas pokušavao obratiti na svoj ateizam. Znate, ja sam nekada bio pastor, svećenik i kada vjernik postane član crkve koju sam pripadao, Adventističke crkve, on počne davati novce, to dođe meni. Ja sam imao koristi ako se netko obrati na adventizam. A ako se netko obrati, da tako kažem, na ateizam, ja ne dobijam nikakve kune. Nedavno čujem, kaže neka osoba, ti sad parazitiraš od ateizma. Ja od ateizma do sada zaradio 0 kuna. Najjednostavnije rečeno. Nemam interes u tom. I onda sljedeće pitanje. A ako sam vas pokušavao slučajno ateizirati, jesam li možda zatražio od vas novac za to? Jedan jedini razlog, ja sam se danas pojavio, to je ovdje novčanica, prekrasna novčanica i čak nije ni sasvim točna, je otprilike 60% koliko gospodin Josip B. Ne onaj Josip B, onaj mnogo poznatiji, ali ovo je ovdje Josip B. Dobije godišnje jer navodno država to prema nekakvim ugovorima duguje. Navodno tamo nekada neki davni zli komunisti su im uzeli ne znam što sve ne i sada se to treba vraćati svake godine i već je do sad vraćeno 20 milijardi kuna i vi se posljedite pitanje pa dobro koliko to još treba vratiti? Koliko ćemo mi to vraćati? A iskreno rečeno, onako na prvi pogled, ja inače nisam financijski stručnjak, ali djeluje li vama Katolička crkva u Hrvatskoj osiromašeno? Djeluje kao netko ko eto nema novaca pa dajte, pomozite mi i tako dalje. Ja kao sekularist, jer to je moja jedina prava politička agenda, ja ne ateiziram, ali sekulariziram definitivno. Ja kao sekularist tražim da se radi ono što se radi i u drugim normalnim zemljama u kojima je također jaka katolička većina. Znate, religija košta. Bio sam nekada pastor i dobro znam, to košta. Zgrada košta, grijanje u zgradi košta. Hoćete da vam netko dođe na sahranu, on mora natočiti gorivo, to košta. Čovjekovo radno vrijeme košta. Ako već cijenite svoju religiju, platite, ali iz svog džepa, nemojte iz mog džepa to plaćati. Svi vi koji ste danas ovdje došli ste o svom trošku. I koliko god možda netko mislio se mi za ne znam ovakve govore plaćeni, nitko nas ne dobiva ništa, a ako slučajno neka kinta nekada u jednom danu i padne, to će biti naša kinta. Nećemo uzimati od katolika, pravoslavaca, muslimana ili bilo koga. I onda ono što bih na kraju zamolio katoličke prijatelje. Ne vidite li vi prvo, s jedne strane, razliku između onoga što crkva provodi i između onoga što ste čitali u evanđeljima ili spisima Svetog Franje? Josip B., onaj manje poznat, onaj koji neće imati ploču na trgu pa mu je neće ni skinuti, dobiva novce u kojima Isus nije ni maštao. Ne samo da nije ni maštao, nego bi se bojao takvih maštanja. Sveti Franjo bi na takva maštanja pljunuo.
Ne pada li vam to u oči da oni žive u raskoši, a većina vas katolika jedva sastavlja kraj s krajem? Pa na kraju krajeva od svih onih 100.000 blokiranih, 90 i nešto posto su katolici. Stoga, ono na što vas pozivam, kao svoje prijatelje, ne morate vi dijeliti sa mnom mišljenja, ne morate sa mnom dijeliti svjetonazor, ali dajte jedanput podignite glas i recite svojim glavešinama, ljudi, hajde počnete živjeti pošteno, skromno, ne miješati se u tuđe živote i zarađivati taman onoliko novaca koliko vam treba da to može normalno funkcionirati. Budimo prijatelji jer ćemo morati živjeti zajedno još ko zna koliko vremena. Neće nestati ateisti iz ove zemlje, a neće nestati ni katolici, ali molim vas, svaki neka plaća ono za što vjeruje i u što želi uložiti svoj život i trud. Hvala na pozornosti. Promatrajući ovaj događaj, ovaj prosvjed i način na koji se on najčešće percipira u javnosti, moram priznati da me neke stvari podosta zbunjuju. Ovdje naime nije riječ o sukobu između ateizma s jedne strane i vjere u Boga s druge. Ovdje je riječ o budućnosti. Ovdje nije riječ o potenciranju vječnih sukoba i podjela iz prošlosti. Ne pitamo gdje ste bili 1991. ni 1945. Međutim, svjesni smo da nam se bliži ono mnogo bitnije pitanje, a to je gdje ćemo biti 1945. i 1991. 2045. i 2091. I kao država i kao građani. A to je pitanje na koje ćemo morati dati odgovor. A već danas moramo znati odgovoriti na neka pitanja. Jesmo li zadovoljni sa stanjem u državi? Jesmo li zadovoljni začeljem Europe? Jesmo li zadovoljni time da sve više postajemo tek ljetovalište dobrostojećim zapadnjacima? Radujemo li se tome da će među našom djecom najuspješniji, najzdraviji i najsretniji biti oni koji odu odavde? Oni koji ispunjenje svog potencijala budu tražili u nekim Njemačkama i nekim Irskama. Tako će morat biti, jer ova država u sebi ima previše podjela, previše nejednakosti i previše netransparentnosti. A ovi Vatikanski ugovori u sebi imaju sve elemente tog svetog trojstva. Podjela je stvaranje eksplicitne razlike između katolika i onih koji to nisu. Nejednakost je dijete čija budućnost pati jer je za vrijeme vjeronauka prisiljeno lutati hodnicima škole. Netransparentnost su stotine miliona, milijarde kuna koje se troše u naše ime bez ikakvog papirnatog traga. Radujem se danu kad se ovo pitanje više neće povezivati s vjerom ili nedostatkom iste. Kad će se vjernici diljem Hrvatske trgnuti i shvatiti da nam nije dobro s crkvom u politici i politikom u crkvi. A to je princip sekularnosti. Ovo što govorim nije kontroverzno. Najuspješnije države su one sekularne. I sam Papa Franjo je prošle godine izjavio da su sekularne države dobra stvar. Zašto? Jer one druge završe loše. Osim hrpe dokaza koji ga podupiru, mislim da nije teško vidjeti da je Papa jednostavno slijedio Isusov primjer. Ispravite me ako griješim, ali sam Isus je rekao Bogu Božje, caru carevo. Ljudi često vole reći maknite crkvu iz politike. Međutim, lako je meni za to. Naša politika je u katastrofalnom stanju, sa ili bez crkve. Ono puno važnije za jednu ujedinjenu građansku demokraciju jest maknuti politiku iz crkve, maknuti politiku iz vjere. Ne dopustite sitnim politikanskim dušama da zajedno sa svojim jatacima s oltara korumpiraju vjeru i njen potencijal za podršku i za zajedništvo. Da vjeru pretvaraju tek još jedan alat kojim se dobivaju izbori. Stanje u državi nam nije zavidno. Pred nama je olujno more i ovaj brod treba trezvenog kormilara i promjenu kursa. Jednostavno rečeno, moramo naučiti što funkcionira. Ne samo prema vani, u smislu konkurentnosti s drugim državama, već prema unutra. U smislu razvijanja kvalitetnih odnosa među građanima Hrvatske, bez obzira na vjeru, politička opredjeljenja, spol ili boju kože. Želim da se vjera orijentira na ono gdje je najvrijednija, na ono iznutra.
Vjernici, njegujte svoju vjeru, čuvajte svoje običaje, pazite na svoju zajednicu i izvucite iz svoje vjere ono najbolje. Ali svi zajedno, bili vjernici ili ne, moramo biti svjesni što najbolje funkcionira, što jedino funkcionira, a to je sekularnost. Zato Vatikanske ugovore treba temeljno preispitati, a po mom mišljenju jednostrano i raskinuti. Hvala. Naravno, mi koji redovito idemo, kao što je rekao Dorino, koji dolazimo na ove skupove, možemo se osjećati ponekad da nas je premalo. Ali svi koji redovito dolazite, znate da je ovo tu jedan dobar skup i nije nas danas ovdje malo. Zašto baš moramo insistirati na raskidu Vatikanskih ugovora? Brojni su razlozi i moji predgovornici i govornice su o tome već puno toga vrlo dobro ga rekli. Ali baš se o tome radi da se mora insistirati na raskid. Da li će se kasnije dogovoriti, koliko god se to danas čini da je to uopće nemoguće. Međutim, ako malo pratimo ono o čemu se govori u zadnje vrijeme, da se naslutiti da i političari se počinju usuditi o tome govoriti. Prije svega oni koji bi očekivali da imaju nekakav lijevi predznak. Počeli su o tome ponešto govoriti. Mislim da moramo sve osnažiti jer u ovom trenutku raskidanje Vatikanskih ugovora postaje prioritetno političko pitanje. I najdublje sam uvjeren da na sljedećim izborima za ovaj Sabor da će upravo pitanje raskidanja Vatikanskih ugovora biti jedno od prvih političkih tema i jedno od gorućih političkih pitanja. Kažem, među tim brojnim razlozima koje su već i moji predgovornici i govornice izgovorili, ja mislim da je na prvom mjestu stvarno to pitanje suvereniteta na koji se mnogi domoljubi i svi ovdje vole pozivati i kojima je normalno da se toliki dio suvereniteta Hrvatske države u tajnim pregovorima koje je potpisivao uvijek samo jedan čovjek u Vatikanu, da se toliki dio suvereniteta jednostavno ovako dalo. Nedopustivo. O sekularizmu je ovdje isto tako bilo riječi i da, ne mogu ništa drugo reći nego ponovo citirati ono što smo čuli da je upravo Papa Franjo, Papa koji me osobno, moram priznati, uglavnom iznenađuje svojim izjavama u najpozitivnijem smislu. I sada kada postavimo paralelno izjave Pape Franje sa, ne moramo baš sa notornim Vladom Košićem, mislim, nezamisliv sa izjavom vice Batarela jučer. Nezamislivo ono što slušamo od Pape Franje usporediti s ovim. Međutim, nažalost, jedan od ljudi koji najviše govore u toj hijerarhiji protiv sekularizma je upravo nadbiskup kardinal Bozanić. On govori protiv sekularizma. I sada dolazimo naravno na ono najvažnije, da u ovo vrijeme kada upravo zapravo smo svi već u slobodnom padu i svi ekonomisti koji išta bitno znaju da mi zapravo padamo enormnom brzinom u propast radi propasti Agrokora, koji će formalno doći na red, izgleda tek za godinu dana. Sad čujemo gradonačelnika Ljubljane koji se u to razumije, koji je stvorio Mercator i koji zna o čemu govori.
Znači u to vrijeme kada će na nas valiti najmanje 15 do 20 milijardi kuna, mi smo dužni najmanje 600 milijuna godišnje davati, ali čuli smo već ovdje govornike koji kažu da se ta stvar penje najmanje duplo, a vrlo vjerojatno i 3 puta više od ove cifre, znači preko milijarde. Da bi se taj novac mogao platiti, bivši važni financijaš, a danas ministar ovdje u vladi već u drugom mandatu, Zdravko Marić, naravno da svuda reže. A znamo jako dobro da je između ostalog sa 700 i nešto milijuna kuna koje se izdvajalo za znanost, da je stvar svedena na 200 i nešto milijuna. Za znanost. Da je novac koji je trebalo dati za znanstvene novake svede sa 230 i nešto milijuna kuna na 40, ovako na nekakvu minimalnu cifru. U vrijeme kada pater Cvek vrlo jasno kaže neki dan u emisiji Otvoreno, čovjek koji ima to iskustvo, koji preko 40 godina se bavi i u onom režimu najsiromašnijima i onima koji su stvarno u potrebi. Pater Cvek kaže, 1/3 stanovništva živi u krajnjoj bijedi. A on zna o čemu govori. Istovremeno, samo da znamo, recimo za dušebrižništvo, u onoj ogromnoj zgradetini ordinarijata, na 20 i nešto kapelana koji su okolo podređeni, da svakog od tog kapelana ili dušebrižnika otpada do 300 vojnika. A istovremeno jako dobro znamo da obiteljski liječnici imaju na sebi 2 pa i 3.000 pacijenata. Bravo vi! Za daleko manju plaću. I onda se ne možemo čuditi kada ode jedan stariji doktor, doktorica u mirovinu, ili kada se naprosto razboli da više ne može i kada to sve padne na mladog liječnika koji ima ponude da ode van, da to sve odlazi van. Završavam, jer ne vidim drugi način da mi pokrenemo. Stranke su očito zastranile. Prijedlog moj je da svi ovdje, i vjernici, i oni koji ne vjeruju, i oni koji sumnjaju i u bilo kom obliku osjećaju svoju vjeru, da jednostavno napišemo svak posebno pismo ili kartu Papi Franji. Ako to krenemo činiti, ja vas uvjeravam da će taj Papa se sigurno odazvati. I pozovimo ga ovdje, pa neka mu pater Cvek pokaže kako živi 1/3 stanovništva i koliko ovo plaća. Ja bih samo na početku rekao da sliku naše države pokazuje briefing u Vatikanu i poslije toga odmah briefing na Kaptolu. To je naša država. Bravo! Kolege su zaista super obradili situaciju u kojoj se mi nalazimo. Međutim, mi imamo malo drugačiji pristup i mislimo da je to jako bitno, a najmanje se pažnje poklanja tome. Pa ću početi ovako. Dragi naši biskupi, sa ovog skupa vam poručujemo da mi znamo kako ste sramotno i s prevarom zbog koristoljublja putem vaših ljudi u politici, a mimo Ustava Republike Hrvatske i mimo volje naroda ishodili ugovore koje vam omogućuju kontrolu i kreiranje života svih građana. Mi također znamo da ste krivotvorili Isusov nauk na način da ste pod njegovo ime podmetnuli svoj nauk. Bolje rečeno, kontrolirajući sustav koji se temelji na dogmama, ritualima, sakramentima, kultovima i zastrašivanjima. Iako se svim dozvoljenim i nedozvoljenim sredstvima preko svojih crkvenih i svjetovnih eksperata trudite da uljepšate svoju prošlost, većina ljudi na kugli zemaljskoj zna za vašu kriminalnu prošlost i to se nikada neće moći izbrisati.
Mi znamo da vi niste Božji predstavnici, jer da jeste, vi biste se zalagali za sve građane. Naprotiv, vi neprestano one drugačijih mišljenja prozivate i etiketirate. Da u vama ima i trunke Božje ljubavi i vi biste dijelili sudbinu svog naroda i ne biste živjeli kao kraljevi. Znamo također da ste u sprezi sa politikom, a između ostaloga pod svoje uzimate obrazovanje i obitelj i svim dozvoljenim i nedozvoljenim sredstvima utječete na način da preko njih ostvarujete svoje koristoljubive ciljeve. Neprimjereno je ulaziti u dječje mozgove i njihova nedužna srca, kao i u određivanje tko je, a tko nije obitelj. Zaista skandalozno. I na kraju, vidite, dragi naši biskupi, kardinali i ostali vrli svećenici, zbog svega toga što mi znamo, a znamo zaista mnogo o vama i vašem poimanju, nemate nikako pravo na svoje privilegije koje ste si, mora se priznati, zaista spretno ishodili i bogato, bez srama uživate u tim plodovima. Hvala. Znači, prije 80 godina ova zemlja je bila pod okupacijom. Na čelu najbrojnije hrvatske stranke bio je Vlatko Maček, koji s tim nije htio imati ništa. Zbog toga su izvanka doveli teroriste kojima je program bio poubijat, protjerat ili pokrstit svakoga ko im stane na put. Pokrstit znači. Ti su ljudi poraženi i čovjek bi rekao da se mi možemo maknuti dalje od toga, da je povijest, a sadašnjost sadašnjost. Mi to nažalost ne možemo. 90-ih su se vratili sa istim programom. Ubijat, protjerat, pokrštavat. I sad smo tu gdje jesmo. Ministar zdravstva govori da jedan svećenik vrijedi 20 liječnika. Zakone nam pišu vjerski fanatici. Sveučilište se razara da bi crkva mogla izdavati baš svaku diplomu. U školama imamo nastavni sat pranja mozga. Takozvanim biskupima to nije dosta, oni bi to i u vrtićima. Hrvatska radiotelevizija bi se komotno mogla preimenovati u Vatikanska radiotelevizija. I radio Sljeme također! I sve je to na naš račun. Hrvat je u vlastitoj zemlji ponovo samo kmet i hrani crnu legiju vatikanskih uhljeba. A šta je bilo kome ko se za nešto u ovoj zemlji borio krajnje poniženje je to što moramo prosvjedovati ispred ove zgrade, a ne ove zgrade. Bravo! 10.000 ljudi je marširalo po Zagrebu, po ovome gradu. Borili smo se s policijom tu dole u Radićevoj, probijali smo se prema ovom trgu zato što nam je Sanaderova vlada zabranila da tu prosvjedujemo. To da se ne bi glas hrvatskog naroda slučajno čuo pred Hrvatskim saborom. To je bilo zakon u jednom trenutku u ovoj zemlji. Mi smo izborili pravo da budemo tu i šta su nam uradili? Ogradili su nas u ovaj tor vode i sile nas da govorimo pred crkvom. I to pred crkvom koja nas u cijelom svijetu sramoti sa ovim ustaškim grbom ovdje gore koji se nisu dostali promijeniti kada nam je cijeli svijet reka ostavite kockice, ali majke vam promijenite raspored, osramotili ste taj grb. Za vijeke vjekova ste ga sramotili. To je ponižavajuće. Hrvati se nemaju šta žaliti pred ikakvom crkvom. Crkva neće riješiti njihove probleme, crkva stvara njihove probleme. Hoću zdravstvo iza kojeg stoji znanost. Hoću sveučilište bez vračeva. Hoću pravosuđe koje je bazirano na povelji o ljudskim pravima. Hoću pravosuđe koje adekvatno procesuira pedofile u krajnjoj liniji. Hoću 100 razumnih stvari koje ne mogu imati jer smo opet pod okupacijom. Hoću da moja zemlja prestane novcima zasipat ološi okupatora. Hoću Hrvatsku na pravoj strani povijesti. Zahvaljujem se organizatorima na prosvjedu jer, znate, nije lako pribiti na mikrofon čovjeka koji zapravo ima nešto drugačija stajališta od većine jer obično organizator prosvjeda uvijek nastoji
da ljudi koji govore ono što bi htjeli čuti i ono što im se sviđa, no međutim ja nisam pristaša raskida ugovora Vatikanskih Bravo za organizatora! Da to ja, pa da, to se ga hvalja, naravno, ali pravo i zagovornika. Ja nisam pristaša raskida Vatikanskih ugovora, nego revizije i to ću probati približiti kroz jednu konkretnu stvarnost i nastavit ću jedno 6-7 minuta sve to skupa probati sažeti. Najbolje bi naveo jedno istraživanje koje je provedeno u zemljama središnje i istočne Europe. Ove godine su objavljeni njegovi rezultati i u tom istraživanju stoji kako 72% građana Hrvatske smatra da crkva ima prevelik utjecaj na politiku, odnosno da crkvena hijerarhija ima prevelik utjecaj na društvo. Mi možemo misliti da su istraživanja ovakva ili onakva, no ovo je jedan podatak koji je fantastično točan. Naime, potvrda tog podatka su izbori, jer na izbore izađe pola ljudi, pa onda nešto manje od polovice te polovice, znači nekakvih 25% glasa za onu opciju koju crkva propagira sa oltara, a svi znamo koja je to opcija. Dakle, sami izbori pokazuju da je oko 75% ljudi protiv onog što crkva nameće. E sad, velika većina u tom postotku su vjernici. A gdje su ti ljudi? A nema ih. I sad moramo početi tražiti odgovore zašto ih nema. Dio odgovora se krije u jednoj nezainteresiranosti, sasvim sigurno. Dio odgovora se krije u komociji, dio odgovora se krije u jednom strahu koji postoji, jer nije se lako izvući iz toga legla. A dio odgovora moramo početi razmišljati da se možda krije i negdje drugdje, odnosno možda je ovakav pristup za njih malo neobičan, da ne kažem malo previše radikalan. Jer kad kažete da tražite ukidanje ugovora, onda u ušima čujete ukidanje crkve. I to ne samo kao pozadinski eho, nego to čujete vrlo stvarno i konkretno. Jer gasiti ugovor kao jedan pravni oblik, kao jedan normativni akt, kao alat koji je prisutan u svim domenama života, koji je prisutan u svim sferama, kojeg imaju sve zemlje svijeta. Hrvatska nije jedina zemlja koja to ima, kojeg imaju Ujedinjeni narodi, kojeg imala Jugoslavija, kojeg ima UNESCO. Dakle, sam ugovor ne može biti problem. Postojanje ugovora nije problem, sadržaj ugovora je veliki hrvatski problem. Naime, ono što isto treba jako osvijestiti, ako postoje dvije ugovorne strane koje sklope neki ugovor i time oštećuju treću stranu, kao što su već velika većina građana oštećeni recimo ovim ugovorima i kroz poreze i kroz milion drugih razloga jer su ugovori stvarno grozni, onda ta treća strana treba tražiti izmjenu tih akata, odnosno svih tih stavaka kojima se ona osjeća oštećena, a nikako ne smije braniti tim ugovornim stranama da međusobno sklapaju ugovore. Jer gašenje ugovora je jedan ogroman korak unatrag u zrelosti i demokratičnosti sustava. Nadalje, ima još jedna dosta nezgodna stvar, odnosno zapravo dvije nezgodne stvari sa tim raskidom, koja vas strašno sužava i strašno sužava prostor koji je u ovoj temi ogroman, jer stvarno ima puno materijala gdje se taj ugovor može rušiti i kritizirati. Ako tražite raskid ugovora za razliku od promjene, onda morate tražiti raskid ugovora sa svim vjerskim zajednicama. Ne možete tražiti raskid ugovora samo sa katoličkom crkvom, nego morate i sa pravoslavnom, i sa židovima, i sa muslimanima, sa svima. E sad, ako tražite promjenu ugovora, onda to možete tražiti sa onima sa kojima se ne slažete. To je u ovom slučaju sa katoličkom crkvom, tako možda nekome smeta nešto sa nekom drugom crkvom i tako dalje. I to je velika razlika u poziciji. Jer imate sadržaj na koji možete reagirati, a ako raskidate zapravo uopće nemate komunikacijski prostor i komunikacijski kanal. Ono što se zapravo događa u prostoru raskida ugovora je to da ste si maksimalno suzili jedan ogroman prostor koji u ovoj temi postoji, jer ti su ugovori toliko loši da ih se stvarno gotovo stavku po stavku može otvoreno kritizirati. No međutim, ako tražite raskid ugovora, onda znači da vas sadržaj uopće ne zanima. Jeste se sveli na poziciju, dobro, mogu ja do kraja, pa poslije može, nije uopće u pitanju. Jeste se sveli u poziciju, da ste zauzeli poziciju da želite da ugovori ne postoje potpuno neovisno o sadržaju. I sad vas to dovodi u jednu potpuno zatvorenu poziciju prema društvu gdje ne možete uopće komunicirati prema van, ne možete komunicirati niti prema jednoj od ugovornih strana i praktički se uopće ne možete izraziti, a istodobno jako udaljava ljude koji su također protiv ugovora, ali jesu za to da ugovori u nekom normalnom pravnom obliku postoje. I to mislim da je put raskida, put koji je apsolutno slijepa ulica, koji zaista nigdje ne vodi, jer tu bruha nema ne samo zbog realnog konteksta. Ja ću morati praviti kolegu koji je govorio prije mene, nijedan od političara, nije za raskid, svi političari koji su izjašnjavali počeši od Bernardića na ovamo su za reviziju ugovora. Ima Štruko koji je bila veleposlanik u Vatikanu i također za reviziju ugovora, niko ne spominje raskid i raskid je zaista nešto veliki korak unatrag.
Na kraju bih završio sa jednom zanimljivom anegdotom, odnosno jednom lijepom igrom slučaja koja se pogodila. Drago mi je da organizator ovaj prosvjed uprizorio ovdje, jer ovdje je stvarno pravo mjesto, bez obzira što ne mogu doći ni slučajni prolaznici, niti bilo ko. Tu smo mi građani, tu je crkva Svetog Marka, tu je Sabor, tu je vlada, tu su zapravo sve institucije, tu je stvarno pravo mjesto. Tu je mjesto, ali tu je i vreme. Danas je 14. listopad, a jako je zanimljivo to da je baš na današnji dan, 14. listopada prije 70 godina, 1947. američki pilot Chuck Yeager probio zvučni zid. I nadam se da koincidencija neće tu stati i da ćemo i mi međusobno početi probijati naše zvučne zidove u ovoj tematici. Hvala na pažnji i dan ostatak dana. Govorim u ime Ženske mreže Hrvatske. Kolega koji je govorio prije mene, naravno, ima pravo na svoj stav i mišljenje. Ženska mreža Hrvatske, koja sublimira u sebi jako veliki broj feminističkih ženskih organizacija, govori i želi samo raskid. Nitko nas nije pitao jesmo li za, protiv ili suzdržani kada su se u tajnosti preko noći potpisivali Vatikanski ugovori. Kako se radi o činjenici da ti Vatikanski ugovori se apsolutno rezultiraju na svakog građanina i građanku naše zemlje, bez obzira na njegov spol ili njegovu dob, nemoguće je i nedopustivo je potpisati takve akte, obavezati državu Hrvatsku na ogromno izdavanje sredstava, permanentno iz godine u godinu, nedopustivo i nećemo reviziju, želimo raskid. Naime, argumenti kojima se barata i o kojima se šuška je da će raskid koštati jako puno novaca. Koliko nas košta na godišnjoj razini ovo što je sada na snazi? Pa pomnožimo, pa podijelimo, radi se o osnovnoj matematici, ubrzo ćemo doći do zaključka da ćemo vrlo brzo ne otplatiti raskid Vatikanskih ugovora u vidu globe i penala, već zapravo biti u novčanom suficitu. Toliko o raskidu ili toliko o reviziji. Prelazim na ženska reproduktivna prava. Maknite se više iz naših spavačih soba i kreveta. Ne pitajte nas da li smo hetero, bi, lezbe, homoseksualci, trans, ne tiče vas se. Svi smo ljudi i svi imamo pravo slobode izbora. Kad govorim o slobodi izbora, apostrofirano naglašavam slobodu izbora žena da odlučuju kada će, da li će uopće, ikada ili nikada i koliko puta ako će rađati djecu. Žene nisu inkubatori i reproduktivni strojevi. Žene u ovoj zemlji ne žele ni drugotnu ni trećotnu poziciju. Krećemo sa drugotnom i populacijskom politikom. Doći ćemo do toga, sjetite se 90. i ministra bez portfelja Don Bakovića i njegovog prijedloga zakona o duhovnoj i demografskoj obnovi Hrvatske. Strava i užas. Nedopustivo. To se ponavlja danas. Dakle, maknite se iz ženskih međunožja, ne virite u naše maternice, ne dirajte naše jajnike, neće proći ovo što Batarello govori. Isilovane žene moraju rađati. Ne isilovane, ne žene. Ni jedna žena ne mora rađati ako ne želi, jer je to pitanje njenog izbora. Sramotno i nedopustivo je da su s onim performansom jučer smjeli ući u zgradu Hrvatskog sabora. Mi, netko je ovdje spomenuo, imali smo svojedobno 10.000 ljudi i nešto malo više na ulicama, pa nam je zabranjeno dolaziti protestirati na Markov trg. Zašto? Zato što smo prebučni pa ih ometamo u radu. To je bio argument, ako se sjećate. Potom smo štampali majice, žute majice, stop,
Nema prilaska Markovom trgu u vidu demonstracija, barikade, policajci, na goloruk narod. Dakle, uspjeli smo čak te žute majice unijeti u Sabor, ali poskrivečki. Istog časa kad smo skinule majice iznad, bile smo izbačene van. Zašto jučer dječja kolica i kutije Pro-Life nisu izbačene van? Zašto nisu stajali pred ulazom u zgradu? Zašto nisu uzeli kutije u ruku kao i mi, kada smo predavali potpise za ratifikaciju Istanbulske i teglile komarva i došle do porte na urudžbenom? To jest, urudžbeni je sišao k nama, jer valjda smo preopasne da bismo došle do urudžbenog zapisnika. Jer su ovi prsti noka! Toliko o tome. Dakle, još jednom za kraj, rečenica kojom Battarello konstantno barata. Abortus je ubojstvo. Ozbiljno. Battarello, čuješ li me? Ovdje je pun kufer policije. Dođite, dečki, uhapsite me, jer ja sam abortirala jedan puta u svom životu. Nemojte čekat. Ako je to ubojstvo, ja za to moram zakonski odgovarati. Hoće li Battarello na to reći? Da, nažalost, još ne možeš, jer to još nemamo u zakonu. Spremamo se upravo napraviti zakon koji će reći: žena 5 godina zatvora zato jer je tražila medicinsku uslugu. Medicinsko osoblje 3 godine zatvora zato jer je pristalo na to. Spremaju se kriminalizirati abortus. Dakle, nećete, non pasaran. Ja se zahvaljujem. Prvi put govorim javno. Članica sam SDP-a i želim samo reći da se osjećam jako sramotno zbog ovako malog odaziva za koji isključivo krivim predsjednika Bernardića, koji nije bio u stanju pozvati članstvo na najbitniji skup u našoj domovini, a to je borba za sekularnu Hrvatsku koja bi samim tim riješila sva ostala pitanja sporna i makla fašizam iz naše domovine. Smrt fašizmu, sloboda narodu! Hvala vam još jednom što ste došli u ovakvom broju. Više manje su to sve poznata lica, ali nema veze, vraćat ćemo se. Hvala vam, prijatelji. Ja vas neću zvati onako kako vas zovu ovih dana po novinama. Vucibatine, probisvijeti, bezumnici, sluge Sotone i naravno drugotne. Sljedeće godine ćemo se vratiti ako bude potrebno, ali sljedeće godine vi vucibatine dovedite svoje drugotne, a vi drugotne dovedite svoje vucibatine, da ne bude više. I vraćat ćemo se onoliko dugo koliko bude potrebno. Da ljudima koji sjede u onoj zgradi i u ovoj zgradi objasnimo da su oni tu da štite interese građana Republike Hrvatske, a ne interese jedne strane autokracije. Ako im nije jasno... Još Hrvatska ni propala dok se ljubimo, nisko nam se bude spala, ak se mrzimo, ak je dugo tvrdo spala, hrabra hoće bit, ak je sada usnu mala će se ponosit. Ura, nek se ori i s ljubavlju govori, ura, nek se ori i bez straha govori. Još Hrvatska ni propala dok mi biramo, bez zabrana, straha, srama, zato se borimo. Još su naša tijela naša, mi ih branimo, po vicima sa oltara odjeb šaljemo. Ura, nek se ori, licemjeri najgori, ura, nek se ori, to vam Štraca govori. Još Hrvatska ni propala dok mi štrajkamo, potplačene plaće tražimo, nismo roblje kapitala, rad mi cijenimo, rasprodaja proći neće, tvornice ne damo. Ura, nek se ori, radnica vam govori.
još Hrvatska nas ne voli sve